I u srednjoj medicinskoj školi učenici su jučer ponovno sjeli u klupe. Kada je u pitanju epidemiološka slika, ravnateljica ističe situacija u školi je mirna. Imamo 7 nastavnika u samoizolaciji i 8 učenika. Na broj od 400 učenika i nekih 80 nastavnika, to je relativno ok brojka. Mi naravno poduzimamo sve mjere koje su potrebne kako bismo se uhvatili u koštac s koronom. Shvatili smo da nastava mora ići dalje, da zdravstvene vježbe se moraju održavati, jer djeca moraju usvojiti kompetencije i stručne vještine da bi mogli uopće kasnije obavljati svoje poslove, odnosno ono za što se školuju. U srednjoj medicinskoj školi redovito i provode testiranja svih nastavnika i profesora koji nisu cijepljeni, a tako i učenika koji idu na vježbe u zdravstvene ustanove. Pretpostavljam da će do kraja tjedna biti veći broj učenika koji su zaraženi i nastavnika, jer su se vratili sa zimskih ferija, vratili su se s godišnjih odmora, neki su putovali van, ali kažem, držimo to pod kontrolom, mi ih redovito testiramo i to ne činimo samo sad u ovoj situaciji kad je, ajmo reći, epidemiološka slika gora. Mi učenike naše testiramo 2, odnosno 3 puta tjedno od samog listopada, jer u protivnom ne bi mogli odrađivati praktičnu nastavu. Sve svoje obaveze odrađuju i učenici u obrtničko-tehničkoj školi. Epidemiološke brojke i kod njih su minimalne. Ta dobra situacija, naravno bila bi bolja da nemamo nikoga oboljeloga, ali u ovom trenutku imamo 2 oboljele kolegice i 4 učenika u samoizolaciji. Znači učenici su iz različitih razreda, tako da ne možemo govoriti o oboljenju unutar jedne odgojno-obrazovne skupine. Ovo je sad već praktički druga, ako gledamo i školske godine, u neku ruku i treća godina koja je pred nas stavila izazove. Znači, ako govorimo o onom prvom štrajku, pa ove 2 pandemijske godine, uistinu smo se sa svime suočili u odgojno-obrazovnom sustavu. No izazova je još tu. Dobru epidemiološku sliku treba održavati. Trenutno je u Hrvatskoj izvan klupa gotovo 4000 učenika te oko 1000 djelatnika. U školama poput obrtičko-tehničke škole pridržavaju se svih epidemioloških mjera, a koje su na snazi. Redovito se dezinficira prostor, dezinficiraju se ruke, vidjeli ste i one barijere preko kojih trebate ući kada ulazite u prostor škole. Pazi se na razmak, nose se maske u svim našim radnim i zajedničkim prostorijama, neovisno o procijepljenosti ili ne o preboljenju. Uistinu se trudimo što duže pridržavati tih mjera kako bismo što duže ostali svi zajedno u školi, u živo, u A modelu nastave. To je i cilj srednje medicinske škole. Ravnateljice ističu, jedina dobra opcija za učenike je nastava u živo, a od početka polugodišta 10 školskih ustanova na području cijele zemlje prešlo je na online model. Online nastava je strukovnim školama zadnja opcija. Mi smo imali tu online nastavu tamo 2020. godine, no u punom jeku, u samim početcima korone i dobro smo to odradili, ali to nikako ne može zamijeniti ovaj praktični dio koji učenici odrađuju u zdravstvenim ustanovama. Niti jedan drugi oblik, makako on inovativan, kreativan, zabavan ili primjeren 21. stoljeću bio, nije dovoljno dobar onoj živoj interakciji ne samo nastavnika i učenika, već i općenito učenika sa svojim vršnjacima, ali isto tako kolegama u svojoj radnoj sredini. Kada je u pitanju procijepljenost djelatnika, ravnateljica Holub dodaje u obrtničko-tehničkoj školi ona je iznad 80%. S odazivom nastavnika i osoblja na cijepljenje zadovoljni su i u medicinskoj. 75% nastavnika cijepljeno u školi, drugom, sad evo i trećom dozom. Jedan dio je nastavnika koji su preboljeli, ima možda neki 10% koji nisu cijepljeni. Evo, kako se vrijeme odmiče, vjerujem da će oni zaista biti ti koji će to morati učiniti jer će biti lakše u svakom slučaju. Nadaju se i nastavku dobre epidemiološke slike, jer za učenike školske klupe i jesu najbolja opcija.